Tiene la palabra la señora Tomasic. Poljoprivreda je grana od iznimne važnosti za sve države članice, pa tako i za Hrvatsku. Od dana pristupanja Europskoj uniji, tradicionalni nazivi nekoliko hrvatskih vina dovedeni su u pitanje od strane nekih država članica. Želim naglasiti da hrvatska vina imaju dugu tradiciju, jedinstvena su okusom i dio su hrvatskog nacionalnog blaga, pa bi trebala predstavljati i bogatstvo Europske unije, a ne biti predmetom prijepora i zabrana. No, prijedlog uredbe parlamenta i vijeća predviđa i neke obećavajuće mjere za hrvatsku poljoprivredu. Tu prije svega mislim na posebnu nacionalnu rezervu, koja će pomoći u ponovnom stavljanju razminiranog zemljišta u njegovu poljoprivrednu funkciju. Zadovoljan sam što se ova mjera uspostavlja na razdoblje od 10 godina od ulaska Hrvatske u EU, jer je proces razminiranja u našoj zemlji iznimno spor i dugotrajan, što dokazuje i podatak Hrvatskog centra za razminiranje, prema kojemu u Hrvatskoj postoji još 666 četvornih kilometara minskog sumnjivog prostora. Hvala. Gracias, señora Tomasic.